Poput Bilečkog i u drugim je krajima naše zemlje proteklih dana veliki broj stanovnika zbog poplava svaku noć dočekivao sa strahom i osjećajem bespomoćnosti. Vodene bujice uništile su desetine kuća i hiljade hektara zasađene površine. Štete se tek počinju zbrajati. Neće nadležni opameti ova situacija i dalje će ista područja biti plavljena, zaštita neće biti pojačana, a ljudski faktor poplava u blizini hidroakumulacija bit će zataškan. Za vlast ni ovoga puta nije bilo elementarne nepogode, da oštećeni ne bi tražili naknadu. Naša ekipa posjetila je područje Posavni. Nije isplaćena ni obećana pomoć tokom prošlih poplava. Jasmina Demirović. Srednja Posavina jedno je od područja naše zemlje koje je bilo najugroženije. Na nekim dijelovima Sava se razlila 14 km, dok je vodostaj porastao za čak 8 metara. Glavni nasip je izdržao težinu nabujale rijeke, ali i pored višednevnih napora i borbe mještana i pripadnika civilne zaštite, ovaj pomoćni, takozvani poljoprivredni nasip, koji se nalazi na području općine Orašje, nije izdržao. Nažalost, evo, mi to nismo uspjeli obraniti, voda je ušla, poplavila i nakon svega toga, kad se već sve desilo, znači tako, onda smo krenuli u spašavanje, znači, toga poplavljenog područja, znači divljači, da barem nešto spasimo. Što jeste li uspjeli? Pa da, mi smo uspjeli spasiti otprilike negdje oko 13-14 komada srneće divljači. Bježeći od vode, životinje su došle upravo do ovog nasipa, gdje su i spašene. One će biti vraćene u svoje prirodno stanište čim se voda povuče. A kada će to biti, niko sa sigurnošću ne može reći. Realno govoreći, znači, po ovom sadašnjem trenutnom stanju kako se voda povlači, treba negdje otprilike od mjesec do mjesec i pol dana, pošto ona uopšte ne ide, znači, sa onim intenzitetom koji bi mi u stvari želili da ona ide, jel? Jako se sporo voda povlači. Mještani vjeruju da će u aprilu ipak moći ponovo obrađivati svoju zemlju. U međuvremenu jedino što mogu je čekati i obilaziti svoje posjede, te spašavati ono što se još spasiti da. Samo na ovom području nekoliko hiljada hektara zasijane površine je poplavljeno. Mnogima su upravo ovi poplavljeni usjevi jedini izvor zarade. Marijan je imao 50 duluma zasijane zemlje. Ne očekuje nikakvo izmirenje štete, jer kaže, nije prvi put da Sava poplavi, a nikad ranije nisu dobili ni feninga od države. Prije 5 godina bilo isto tako. Isto je provalila, isto su ljudi išli i rekli su da će platiti, nisu platili. Ovi jesu platili popravak naspe iz tih para. Mene je koštalo, ja sam trebao dobiti 10.000 maraka. I nisam dobio, to je ošlo sve za nasip. A taj nasip je danas evo ponovo popustio? Taj nasip je opet popustio i sada opet će te pare što budem dobio, to će opet otići za nasip. I kolika je zapravo vama šteta? I šteta je nama, meni je šteta, baš smo ja i žena išli smo u Grebnice i mi sad računamo u nedjelju. Koliko sam ja izgubio, sam 20.000 maraka. Marijan nije jedini čija se šteta broji u desetinama hiljada maraka, no on, ali i ostali vlasnici zemlje i kuća sa ovog područja, kažu da ne bi žalili da im ne nadoknade štetu ako će taj novac biti iskorišten za kvalitetnu sanaciju nasipa, kako ovo područje više ne bi bilo plavljeno. Nekoliko dana čak je i glavni savski nasip bio ugrožen, te se nalazio pod stalnim nadzorom. Samim tim, bile su ugrožene i stotine domaćinstava. Na sreću, on nije popustio. Ali se stanovnici naselja koja se nalaze uz nasip suočavaju sa drugim problemom, podzemnim vodama. U naselju Prud, općina Odžak, 30 domaćinstava je ugroženo. Do nekoliko kuća moguće je doći jedino čamcem. Evo je ovdje moja kuća, vidite dokle je već voda na temeljima. Ako nastavi ovako, tu je možda i večeras, moram selit gore na kat. Šta da kažem, ne mogu ništa reći. Žalosno, pa eto. Koliko dolazi da pomogne? Niko. Iz mjesne zajednice dođu sam dosta kakav tam na cesti. Pogledaju, vrate se nazad, kako možemo pomoći doći, puljaćemo. To jest izbacivati vodu u prevodu. Civilna zaštita. Civilna zaštita, niko nije isto tak bio, niko nije došao do nas, blizu kuće nije došao, a dil da nas je pitao nam šta treba.
Trebali smo dobiti još dva čamca, jedan čamac naše iz kuća ima. Trebalo doći još dva čamca, predsjednik i načelnik sastanu se kao ne treba im čamac. Željkovo komšiju starca koji boluje od raka, voda je u potpunosti izolovala. Nekoliko djece iz ovih kuća svakodnevno se čamcem prevoze kako bi otišli u školu. Stipo Pepić svoje tek rođeno dijete također mora prevoziti čamcem. Postao sam tata prije 10 dana, ja vidite iza mene, to je slika moje kuće. Sve nam obećavaju, bit će bolje, nikad bolje. Danas, sutra trebam dijete na kontrolu. Moramo čamcima ići, podrum puni, grijanje, voda, gdje tu je sve, ja ne vidim rješenje, sam nam obećavaju, bit će bolje svake godine. Nasuće, popravće se, uraće se, mi svaki 5-6 godina imamo iste probleme, isto plivanje i ne znam više šta bi rekao i za ovu vlast i ko vodi to računa o nama, možda da je ovdje neko drugi iz općine da živi tu, vjerovatno bilo drugačije, ali evo, tako nam je kako nam je. Ovi ljudi već danima nemaju pitke vode, a septičke jame koje su se izlile predstavljaju potencijalni izvor zaraze. Ogorčeni su, kažu, niko nije došao ni par čizama da im da. Teško je to se boriti, jer to nije samo danas. To je malte ne svake druge, treće godine ovako voda. I niko ništa ne preduzima. Jednom su obećavali daske. Svašta se obeća, ali ništa se ne dobije. Ništa. Čizme su obećavali da će dati, pa nisu dali. Evo posudila čizme i šamca donijela. Nema, ne možeš ni kupiti. Osnovna škola Vladimir Nazor u Prudu je zbog ugroženosti od podzemnih voda zatvorena. Prema riječima ministra poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Posavskog kantona Ante Petrića, mještanima Pruda ali i drugih mjesta šteta vjerovatno neće biti nadoknađena, jer kako kaže, na snazi nije bilo vanredno stanje. Štete bi se trebale namiriti, odnosno sanirati ili djelimično sanirati, ali o tome možemo tek razgovarati jer mi još uvijek nemamo elemenata za uvođenje vanrednog stanja, čime bi mogli da pokrijemo, odnosno da direktno možemo sanirati i učestvovati u nekim pojedinačnim obiteljskim štetama. Dakle, ako nema proglašenog vanrednog stanja, nema ni isplate šteta? Upravo tako, a elemente za proglašenje vanrednog stanja još uvijek nisu stekli, tako da na to pitanje će biti vrlo teško odgovoriti, odnosno najvjerojatnije kao i do sada da će svi pojedinci najveći dio štete sami snositi. I na području općine Šamac, gdje se rijeka Bosna uljeva u Savu, situacija nije bitno drugačija. Nekoliko dana na snazi je bila vanredna odbrana od poplava, jer je vodostaj rijeka prijetio stanovništvu. Ništa bolje nije ni u Brčkom. Na području Brezovog polja Sava je direktno ugrozila nekoliko kuća. Na licu mjesta zatekli smo 72-godišnju Subhiju Satarić. Kaže, za sve se sama mora brinuti, jer joj je muž prije 7 mjeseci oslijepio. Nada se samo da će se voda što prije povući. Zadnji put je bila 2 mjeseca, pa napravi sve što dole imam, prostorije 2, jedna ostava, jedna mi je kuhinja. Imam stvari što mi je ostalo dole, nisam mogla iznijeti, ostao mi šporije, te sad sam ušla da vidim, to je sve pod vodom u vodi, eto. Što smo mogli iznijeli, što nismo zatvorili vrata da nam ne bi parcovi ulazili unutra i štetu pravili veću. Stanovnici naselja i gradova uz Savu navikli su na poplave. Kažu, kad to nije mogla riješiti bivša država, teško da će moći ova. Ipak, poručuju zvaničnicima da izađu iz kancelarija, te da dođu i obiđu ih, ne dajući pritome lažna obećanja da će riješiti probleme i sanirati štetu, već da im pomognu s parom čizama ili nekoliko litara pitke vode. To će im puno više značiti od praznih poruka podrške iz njihovih udobnih i suhih fotelja.